Nakon proljetne sezone koju su obilježile kontinuirane i obilne oborine te česta plavljenja vodotokova, Županijska uprava za ceste konačno je s razdobljem stabilnijih vremenskih prilika započela s radovima na uređenju i rekonstrukciji cestovne infrastrukture. ŽUC skrbi o ukupno 1220 km županijskih i lokalnih cesta, od kojih čak 269 km nije asfaltirano, a djelomično čak nemaju niti tucanički sloj. Trenutačno se izvode radovi na uređenju Biljske ceste i cestovnog pravca Kuševac-Tomašanci, te sanacije ceste Ladimirevci-Satnica, koja je zbog oštećenja od poplava bila zatvorena više od mjesec dana. Do kraja godine radovi će se izvoditi na još 30 dionica na području županije, a sve ukupno će u 2010. godini biti sanirano između 45 i 50 km prometnica. Osječko-baranjski župan Vladimir Šišljagić obišao je radove na dvije županijske ceste na kojima traju radovi na rekonstrukciji. Riječ je o cesti u Tvrđavici koja vodi prema Zološkom vrtu te Biljskoj cesti. Osječko-baranjska županija će u ovoj godini uložiti oko 43 milijuna kuna za redovno i izvanredno održavanje županijskih cesta, istaknuo je tom prigodom župan Šišljagić. Kako bi što bolje pripremili projekte s kojima mogu aplicirati za sredstva iz Europske unije, Hrvatska udruga poslodavaca za poduzetnike organizirala niz radionica. Prva od tri planirane radionice u sklopu provedbe projekta 7 okvirnog programa za istraživanje i tehnološki razvoj započela je danas. Značaj ovog projekta da za razliku od dosadašnjih nije namijenjen isključivo udrugama i javnom sektoru, već i poduzetnicima. Iako im to donedavno nije bio običaj, ističe predavačica na radionicama Arijana Vela, poduzetnici sve više apliciraju za sredstva, što je vjerojatno i posljedica krize i slabog protoka novca. Proračun FP7 programa je 52 milijarde eura, a odgovara na potrebe posebice malog i srednjeg poduzetništva. Zbog uspjeha postignutih na dva najuglednija sajma inovacija u svijetu, onom u Pittsburghu te europskom u Ženevi, zapažene inovatore primio je gradonačelnik Krešimir Bubalo. Najzapaženiji uspjeh u Pittsburghu, zlatnu medalju u kategoriji hrane i pića na sajmu Impex, postigla je Ksenija Kralj sa svojim samostojećim mikserom za miksanje na pari. Broncu u kategoriji edukacije osvojila je Dejana Babić za zbirku igara za proučavanje Biblije. U Ženevi je za svoj cvjetnjak Vodeni krug brončanu medalju osvojio Vlado Kramer i on se odazvao pozivu u gradsku upravu kao i Ante Kelava koji je izmislio bočicu za bebe otpornu na prevrtanje. Svi oni nastojat će uspješno komercijalizirati inovaciju, a Tehnologijsko-razvojni centar pomoći će im da izume pravilnu zaštite. Sinoć je u okviru Osječkog ljeta kulture prikazana dječja predstava Glumci u zamci. Autorski je to rad Petre Blašković, Franje Tončinića i Nenada Pavlovića. Sretni princ, Snježna kraljica, Crvenkapica, Maca Papučarica i Ježurka Ježić samo su neke od bajki koje ovaj trojac pokušao odglumiti u predstavi Glumci u zamci, no dok im nisu pomogli mališani iz publike nisu uspjeli. Petra Blašković pojasnila je kako su se tri mlada glumca našla pred publikom, no nisu bili za to spremni. Znaju da moraju ispričati priču, no ne mogu se dogovoriti koja će to predstava biti. Glumci šetaju iz priče u priču, igraju se improvizacijom, želeći uvući publiku u predstavu preko sukoba i ispričati priču o slozi i ljubavi, ne samo u predstavi, nego i u životu. Današnji dan bio je pravi ljetni, sunčan i vruć s iznad prosječnim temperaturama zraka, no sutrašnji će biti još topliji. Naime, prognostičari ponovno najavljuju sunčano i vruće vrijeme, a nakon jutarnja 22 tijekom dana grijat će nas čak 36 Celzijevih stupnjeva.